Driving, and everybody should do that. So there are not so many places anymore in Central Europe where you can do it. To je jednostavno sloboda. Naspram asfaltu, to je mjesto gdje se stvarno sve događa. Asfalt je jedrenje u bazenu, a ovo je na otvorenom moru, po buru, po jugu, po ne znam čemu, valovima, prekrasno osjećaj. Sve na mjestu, i gume, i auto, i ovdje, znači sve. Danas je sve onako ko treba i ja sam sretan. Po makadamu mijenja stil, auto se skliže, zabacuje, mora se pripremati prije zavoja, a iz toga dolazi neopisivi gušt. E sad, teško mi je to reći, znači meni to znači sve.